Jack London, Savez staraca. Čita Ivica Kostelić. U vojarnama se vodila rasprava o nekom čovjeku. Radilo se o njegovu životu. Bio je to neki starac, urođenik s Whitefish Rivera, koji utječe u Yukon ispod jezera Labarge. Sav se Dawson uzbudio zbog te stvari, a isto se tako uzbudiše i svi oni koji su stanovali 1000 milja uz Yukon i niza njega. Anglosaksonci, otimači na kopnu i pljačkaši na moru, običavali su davati zakone pobjeđenim narodima, a ti su zakoni često bili oštri. Ali u Imberovu se slučaju zakon iznimno pokazao nedovoljnim i slabim. Računajući matematički, nije se kaznom koja će mu biti izrečena mogla polučiti pravda. Unaprijed se znalo da će kazna biti izrečena, o tome nije moglo biti sumnje. Pa iako će to biti smrtna kazna, Imber je imao samo jedan život, a teretilo ga je nekoliko desetaka života. Njegove su ruke doista bile okaljane krvlju tolikih ljudi da se nije dalo točno ustanoviti s kolikih su ga umorstava zapravo optuživali. Pušeći lulu uz rub putova i leškareći oko peći, ljudi su onako od oka procjenjivali broj nesretnika koji su poginuli od njegove ruke. Te siromašne pobijene žrtve bijahu sami bijelci. Pobijani su pojedinačno, u parovima i u skupinama. Sva su ta ubojstva bila tako besciljna i nepromišljena da su dugo vremena ostala tajna za konjaničko redarstvo, još u vrijeme kapetana, a i kasnije, kad je počelo ispiranje zlata i kad je iz Kanade došao guverner da od zemlje ubere danak za njezin procvat. Ali još je zagonetnije bilo to što je Imber došao u Dawson, da se sam preda. Bilo je to u kasno proljeće, kad je Yukon mrmljao i napinjao se pod pokrovom leda. Stari se Indijanac mučno uspeo na obalu sa staze u riječnom koritu i zastao, žmirkajući na glavnoj ulici. Očevici njegova dolaska zamijetiše da je umoran i da tetura. Vidjevši kako kolebljivim korakom prilazi hrpi balvana, određenih za gradnju kuće, i kako sjeda na nju. Cijeli je dan sjedio onde piljeći, ravno preda se u rijeku bijelih ljudi koja je bez prekida tekla kraj njega. Mnoga se glava radoznalo okrenula u stranu da sretne njegov ukočeni pogled i mnoga je riječ pala na račun staroga sivaša, čiji je izraz lica bio tako čudan. Kasnije se nebrojeni ljudi sjetiše da su se zapanjili ugledavši taj neobični lik, pa su se kasnije uvijek ponosili time što su tako brzo umjeli razabrati da je na njemu nešto neobično. Ali malog Dickensena, zapala slava da bude junak toga događaja. Mali je Dickensen došao u tu zemlju pun velikih snova i s punim džepovima novaca. Međutim, istodobno s novcima isčežoše i sni, pa je, da zasluži putni trošak za povratak u Sjedinjene Države, primio mjesto pisara u posredničkom poduzeću Holbrook & Mason. Hrpa balvana na kojoj je sjedio Imber nalazila se upravo preko puta poslovnice Holbrook & Mason. Dickensen ugleda kroz prozor Imbera prije nego što je pošao na doručak. A kad se vratio s doručka, opet pogleda kroz prozor. Stari je sivaš još uvijek bio ondje. Dickensen je i dalje pogledavao kroz prozor, pa se i on kasnije ponosio svojom sposobnošću brzog zapažanja. Dickensen je bio romantičan mladi momak, pa je nepomičnoga starog poganina usporedio s duhom zaštitnikom indijanske rase, koji, eto, mirno promata mnoštvo saksonskih uljeza. Sati su sporo odmicali, a Imber se ne pomače. Nije ni za dlaku pomakao ni jedan mišić. Dickensen se sjeti čovjeka koji je jednom uspravno sjedio na saonicama usred glavne ulice kojom su prolazili ljudi i ondje se smrznuo. Svi su mislili da se on odmara, ali kasnije, kada ga dotakoše, vidješe da je ukočen i hladan, da se smrznuo i da je umro usred žive ulice. Da ga ispruže kako bi ga mogli staviti u lijes,
Morali su ga odvući k vatri i malo ga ugrijati. Sjetivši se toga, Dickinson zadrhta. Kasnije je Dickinson izašao malo na pločnik da popuši cigaru i da se osvježi. Odmah zatim naiđe ovuda slučajno i Emily Travis. Emily Travis bila je lijepa, nježna i rijetko ljubka djevojka, pa bilo da se nalazila u Londonu, bilo u Klondajku, ona se uvijek oblačila onako kako to dolikuje kćerci veoma bogatog rudarskog inženjera. Mali Dickinson položi cigaru na vanjski rub prozora da je kasnije opet nađe, pa skinu šešir. Čavrljali su 10 časaka kad Emily Travis, pogledavši preko Dickinsonovog ramena, odjednom tiho i iznenadno kriknu. Dickinson se okrenu da vidi što je, pa se i on iznenadi. Imber je prešao preko ulice i sad je stajao kraj njih kao mršava, rekao bi, izgladnjela sjena. Pogled mu je bio uprt u djevojku. Što hoćeš? Srčano upita mali Dickinson, iako mu je glas podrhtavao. Imber promrmlja nešto i priđe k Emily Travis. Oštro se i pažljivo zagleda u nju. Promatrao ju je od glave do pete. Osobito je zanimanje pokazao za njezinu svilenu smeđu kosu i zarumenilo njezinih obraza, nježnih i lako posutih pjegicama od sunca, kao da ih je orosila pahuljasta pelud s leptirovih krila. Obiđe oko nje razgledavajući je ispitljivim pogledom kao čovjek koji proučava obrise konja ili broda. Pri tom obilaženju nađe se ružičasta školjka njezina uha između njegovih očiju i sunca na zapadu, pa Imber zasta da promotri tu ružičastu prozirnost. Onda se vrati njezinu licu, pa se dugo i pomno zagleda u njezine modre oči. Zatim zagunđa i položi ruku na njezinu mišicu po sredini između ramena i lakta. Drugom joj rukom podignu podlakticu i savinu je natrag. Na licu mu se pokaza zgražanje i čuđenje, pa ispusti njezinu ruku i prezirno zagunđa. Zatim promrmlja nekoliko grlnih slogova, okrenuo je leđa i obrati se Dickensonu. Dickinson nije razumio njegov govor, a Emily Travis se nasmije. Imber se okrene i njemu i njoj mršteći se, ali oboje zakima glavom. Već je htio da ode, kad ona najednom viknu. O, Jimmy, dođite ovamo! Jimmy priđe s druge strane ulice. Bio je to visoki, zdepast indijanac odjeven u propisno odijelo bijelih ljudi. Na glavi je nosio sombrero, kakav nose kraljevi Eldorada. On poče grlenim glasovima isprekidano govoriti s Imberom. Jimmy je bio iz plemena Sitka, pa je samo površno poznavao narječja iz unutrašnjosti. Taj čovjek s rijeke Whitefish, reče on Emily Travis. Ja ne znati mnogo govoriti s njim. On hoće vidjeti poglavica bijelih ljudi. Guvernera, dobaci Dickinson. Jimmy je još neko vrijeme razgovarao s čovjekom s rijeke Whitefish, a lice mu se uozbilji. Zapanjio se. Držim, on tražiti kapetan Aleksandar, razloži Jimmy. On reći da ubiti mnogo bijelac, bijela žena, bijeli dječak, da ubiti mnogo bijeli ljudi. On htjeti umrijeti. Valjda je lud, reče Dickinson. Što kažete na to? Upita Jimmy. Dickinson upre slikovito prst u glavu i pokrene ga kao svrdlo. Možda tako, reče Jimmy, pa se opet okrenu Imberu, koji je dalje tražio poglavicu bijelih ljudi. Onda im priđe neki redar konjaničkog redarstva, koji na službi u Klondajku nisu imali konje. Rekoše mu želju što ju je Imber opetovano izražavao. Redar je bio snažan mlad momak širokih ramena, dubokih prsiju, lijepo građenih i čvrstih nogu, koje je široko razmaknuo. Premda je Imber bio visok, redar ga je nadvisivao za pol glave. Oči su mu bile hladne, sive i mirne, a pokazivao je ono osobito pouzdanje u svoju snagu, koja se stiče nasljeđem i predajom. Sjajna mu se muškost još više isticala zbog njegove prekomjerne mladolikosti. Bio je još gotovo dječak i glatki bi mu se obrazi, čini se, mogli lako zarumenjeti kao u djevojke.
Imber odmah osjeti da ga nešto privlači redaru. Oči mu usplamtješe kad mu je na obrazu ugledao brazgotinu od udarca sabljom. Uvelom rukom prijeđe preko mladićeve noge i pomiluje mu nabrekle mišiće. Člancima prstiju okuca redareva široka prsa, pa stisnu i opipa debelu naslagu mišića, koja mu je kao oklop pokrivala ramena. Skupina se povećala pridolaskom razno raznih prolaznika, snažnih rudara, gorštaka i graničara, sinova plečatih i snažnih pokoljenja. Imber je prelazio pogledom s jednoga na drugog, a onda glasno progovori jezikom indijanaca s rijeke Whitefish. Što je rekao? Upita Dickinson. On reći to biti muškarac, taj redar, razjasni Jimmy. Mali Dickinson bješe niska rasta, pa zbog prisutnosti gospođice Travis požali što je to pitao. Redaru se sažali Dickinson, pa mu priskoči u pomoć. Čini mi se da bi u njegovu pripovjedanju moglo biti nešto istine. Odveću ga kapetanu da ga presluša. Reci mu, Jimmy, neka pođe sa mnom. Neka pođe sa mnom. Jimmy ga posluša te stade govoriti još grlenijim glasovima, a Imber zadovoljno zamumlja. Činilo se da je zadovoljan. Ali pitajte ga, Jimmy, što je rekao i što je mislio kad me uhvatio za ruku. To je rekla Emily Travis, a Jimmy postavi pitanje i dobije odgovor. On reći, vi ne bojati se, odvrati Jimmy. Činilo se da Emily Travis zabavlja. On reći, vi ne sko kum. Ne jak, posve mekan kao malo dijete. On vas slomiti sa 2 ruke u mnogo mali komad. On misliti da biti smiješno jako čudno da vi moći biti majka od tako velik, tako jak čovjek kao taj redar. Emily Travis nije sklopila oči ni poniknula pogledom, ali joj se obrazi zališe rumenilom. Mali Dickinson pocrvenje i posve se smete, i redarovo lice planu, zalila ga njegova dječačka krv. Hajde ti, pođi sa mnom, osorno reče i ramenom se upre o gomilu ljudi da sebi prokrči put. Na taj je način Imber pronašao put do vojarna gdje je dao potpuno i dobrovoljno priznanje. Iz toga zatvorenog prostora nije nikad više izašao. Imber je davao dojam veoma umorna čovjeka. Na licu mu se čitao umor izazvan beznađem i starošću. Ramena mu se potišteno spustila, a oči mu bile bez sjaja. Čuperak njegove kose morao bi zapravo biti sjed, ali su ga sunce, kiša i vjetar tako ispržili i izgrizli da mu je mlohavo i mrtvo visio, a bio je posve bezbojan. Nije se zanimao za ono što se oko njega događa. Sudnica je bila dupkom puna ljudi s rudnika i s puteva. U prigušenom mrmljanju i gunđanju mnoštva bilo je nešto zlosutno. To mrmljanje dopiralo je do Imberovih ušiju kao tutnjava mora iz dubokih pećina. Sjedio je blizu prozora, pa bi mu se apatični pogled od časa do časa zaustavio na sumornom prizoru vani. Nebo je bilo oblačno, sipila je sitna kišica. Bilo je to vrijeme kad Yukon poplavljuje. Led je nestao s rijeke i ona je poplavila grad. Uz glavnu ulicu i niz nju vozio se narod u kanuima i čamcima. Nikad nije mirovao. Češće si mogao vidjeti kako čamci skreću s ulice i ulaze u poplavljeni četverokut koji je obilježavao vojničko vježbalište. Kad što bi čamci nestali ispod njega, pa ih je Imber čuo kako škriplju o balvane od kojih je bila sagrađena kuća i kako se ljudi iz njih uspinju kroz prozore. Zatim bi se čulo pljuskanje vode o noge tih ljudi dok su gazili po poplavljenim donjim prostorijama i uspinjali se uza stepenice. Onda bi se pojavljivali u veži držeći šešire u rukama. S mornarskih čizama cijedila im se voda. Pridružili bi se mnoštvu koje je čekalo. I dok su svi upirali poglede u njega i unaprijed mrklo uživali u kazni, što će je podnijeti, promatrao ih je Imber i razmišljao o njegovu načina života i o njegovu zakonu, koji nikada ne spava, već neprekidno djeluje u dobrim i zlim vremenima,
za poplava i gladi, u nevolji, grozotama i smrti. Taj će zakon, kako mu se činilo, tako djelovati do kraja svijeta. Neki čovjek pokuca oštro na stol. Razgovor se stiša i zavlada šutnja. Imber pogleda tog čovjeka. Činilo se da taj čovjek predstavlja neku vlast, ali Imber nasluti da je neki čovjek s četverokutnim čelom, koji je sjedio malo dalje za stolom, poglavica sviju, pa i onoga čovjeka koji je pokucao o stol. U to ustade neki drugi čovjek za istim stolom i poče glasno čitati iz brojnih araka tankog papira. Na početku svake strane pročistio bi grlo, a pri dnu bi ovlažio prste. Imber nije razumio što govori, ali ostali razumješe. Imber je znao da ih to ljuti. Kad što bi se silno razljutili, a u jednom ga času neki čovjek stade oštro i zajedljivo proklinjati, razvlačeći i naglašavajući slovove. Proklinjao je sve dok onaj čovjek za stolom ne pokuca i ne natjera ga da šuti. Čovjek je čitao neizmjerno dugo. Njegovo je jednolično, pjevušavo izgovaranje uljuljalo Imbera u drijem, pa kad čovjek presta čitati, Imber je već duboko spavao. Onda ga neki glas zazva njegovim jezikom naroda s rijeke Whitefish. On se uspravi i bez iznenađenja ugleda lice svog nečaka, mladića koji je već prije više godina bio otišao k bijelim ljudima da živi među njima. Ti me se sigurno ne sjećaš, reče mu mladić umjesto pozdrava. Sjećam te se, odvrati Imber. Ti si Håkan. Otišao si od nas. Tvoja je majka mrtva. Bila je stara žena, reče Håkan. Ali Imber ga nije čuo, pa mu Håkan položi ruku na rame i trgnu ga opet iz drijema. Treba da ti kažem što je rekao onaj čovjek. To je povijest svih zlodjela što si ih počinio i koje si stara ludo ispripovjedao kapetanu Aleksanderu. Treba da to razumiješ i da rekneš je li to istina ili nije. Tako mi je zapovjeđeno. Håkan je bio dospio u neku misiju, pa ga ondje naučiš čitati i pisati. Sad je u ruci držao one brojne listove tankog papira s kojih je onaj čovjek bio glasno čitao. Pisao ih je neki pisar, dok je Imber uz Jimmyevo tumačenje davao svoje prvo priznanje pred kapetanom Aleksandrom. Håkan poče čitati. Imber ga je neko vrijeme slušao, a onda mu se na licu pokaza čuđenje i on mu najedanput upade u riječ. To su moje riječi, Håkane, a sad dolaze s tvojih usta, iako ih tvoje uši nisu čule. Håkan se samo svjesno nasmiješi. Kosa mu je bila počešljana na razdjelak po sredini glave. Ne, one dolaze s papira, Imbere. Moje ih uši nikada nisu čule. Dolaze s papira kroz moje oči i u moju glavu, a izlaze iz mojih usta k tebi. Tako to ide. Tako to ide? Nalaze li se tu u papiru? Imberov se glas snizi u šaputanje puno strahopoštovanja. Palcem i kažiprstom uhvati papir i zašušti njime, pa se zapilji u slova kojima je papir bio išaran. Velika je to čarolija, Håkane, a i ti si neki čudotvorac. Nije to ništa, baš ništa, nemarno i ponosno odgovori mladić. Onda onako nasumce pročita iz dokumenta. Ove godine, prije nego što je se slemio led, došao je neki starac, a s njime dječak hrom na jednu nogu. I njih sam ubio, a starac je podigao veliku buku. Istina je, prekinu ga Imber bez daha. Podizao je veliku buku i dugo nije htio da umre. Ali kako ti to znaš, Håkane? Možda ti je to ispripovjedio poglavica bijelih ljudi? Nitko me nije promatrao, a ja sam to rekao samo njemu. Håkan nestrpljivo zakima glavom. Nisam li ti rekao da se to nalazi ovdje na papiru, ti ludo? Imber se oštro zagleda u papir išaran tintom. Kao što lovac gleda u snijeg i kaže, jučer je ovuda prošao kunić. Ovdje je kraj vrbove šikare zastao i prisluškivao,
nešto čuo i prestrašio se. Ovdje se vratio po svom tragu, a ondje je jurio silnom brzinom u velikim skokovima, a tu je još brže i još većim skokovima došao ris. A ondje, gdje su se panđe duboko zarinule u snijeg, ondje je ris skočio silnim skokom. Ovdje ga je zaskočio i prekrenuo ga na leđa, a ovdje vodi samo risov trag. I nema više kunića. Kao što lovac vidi znakove u snijegu i veli tako je bilo, tako i ti gledaš u papir i veliš, stari Imber, tako i tako izveo stvar. Upravo tako, reče Håkan. A sad slušaj i drži svoj babski jezik za zubima sve dok te ne pozovu da govoriš. I zatim mu je Håkan dugo čitao njegovo priznanje, a Imber je zamišljeno šutio. Na kraju reče, to su moje riječi i to je istina. Ali ja sam ostario, Håkane, pa se sad sjećam zaboravljenih stvari. Bilo bi dobro da ih onaj poglavica ondje sazna. Prvo je tu bio čovjek koji je prošao preko Ice Mountainsa s lukavo smišljenim željeznim stupicama. Tražio je dabrove na rijeci Whitefish. Ubio sam ga. A i neka su 3 čovjeka već davno došla na rijeku Whitefish da traže zlato. Ubio sam i njih i ostavio ih žderavcima za hranu. A kod Five Fingersa bio je neki čovjek na splavi sa mnogo mesa. Kad bi Imber zastao da se dosjeti, Håkan bi prevodio, a neki bi pisar sve zapisivao. Sudnica je bešćutno slušala sve te neiskićene male tragedije, sve dok Imber nije stao pripovijedati o nekom crvenokosom razrokom čovjeku kojega je ubio hicem iz vrlo velike udaljenosti. Dovraga, reče neki čovjek u prvom redu gledalaca. Rekao je to osjećajno i tužno. I taj je čovjek bio crnokos. Dovraga, ponovi. To je bio moj brat Bill. I kasnije se, za vrijeme cijeloga zasjedanja, u redovitim razmacima čuo njegov svečani Dovraga. Nisu ga mogli ušutkati ni drugovi, a nije ga mogao stjerati u red ni čovjek koji je kucao po stolu. Imberova glava ponovno klonu, a pogled mu se zamuti, kao da se uzdigla neka koprena i sakrila ga u svijetu. Sanjario je, kao što samo starost može da sanjari, o silnoj jalovosti mladosti. Kasnije ga Håkan opet probudi rekavši, ustaj, Imbere, nalažu ti da ispripovjediš zašto si izvršio sva ta zlodjela i poubijao te ljude, pa na kraju došao ovamo da potražiš zakon. Imber teško ustaje i zatetura. Poče govoriti tihim, slabim, štropotavim glasom, ali ga Håkan prekinu. Taj je starac prokleto lud, reče engleski čovjek u četverokutna čela. Riječi su mu lude kao riječi malog djeteta. Hoćemo da čujemo njegove riječi, koje su poput riječi malog djeteta, reče čovjek četverokutna čela. I želimo da ih čujemo riječ po riječ, onako kako ih je izgovorio. Jesi li razumio? Håkan je razumio, a Imberove oči zasjaše, jer je bio svjedok igre što je onaj moćni čovjek zaigrao sa sinom njegove sestre. I onda poteče pripovijest, ep brončanog domoljuba, koja bi i sama mogla da se izlije u broncu za pokoljenja koja se još nisu ni rodila. Mnoštvo je slušatelja zanijemilo, nasta neobična tišina, a sudac četverokutna čela nasloni glavu na ruku i stade razmišljati o svojoj duši i o duši svoje rase. Čuo se samo duboki Imberov glas, a iza njega naizmjence oštri prevodiočev glas, te od vremena do vremena, kao Božje zvono, začuđeni i zamišljeni Dovraga, crvenokosog čovjeka. Ja sam Imber iz plemena Whitefish, tako je prevodio Håkan, a prirođeno barbarstvo ponovno zavlada njime. S njega spade misijski odgoj i pokost civilizacije. Zanese ga divlji zvuk i ritam Imberova pripovjedanja. Moj otac, Otsbauk, bio je snažan čovjek. Kad sam bio dječak, zemlja je bila topla od sunca i od radosti.
narod nije osjećao gladi za stranim predmetima, nije prisluškivao novim glasovima i stupao je stopama svojih otaca. Žene su u očima mladića nalazile sklonost i mladići su ih zadovoljno promatrali. Na ženskim su grudima visjela sitna dječica, a bokovi im otečaše od podmlatka koji je povećavao pleme. U onim su danima muževi zaista bili muževi. Bili su muževi u miru i izobilju, a i u ratu i gladi. U to je vrijeme bilo u vodi više ribe, a u šumi više divljači nego što ih ima sada. Naši su psi bili vukovi, topli u gustom krznu i otporni prema zimi i mečavi. I mi smo bili kao i naši psi, jednako otporni prema hladnoći i nevremenu. A kad bi peliji upali u našu zemlju, ubijali smo ih i oni bi nas ubijali, jer smo bili muževi, mi, ljudi s rijeke Whitefish. Naši su se očevi i oci naših očeva borili s pelijima, te su odredili granice zemlje. Rekao sam da smo bili kao i naši psi. Onda je jednog dana došao prvi bijelac. Vukao se četveronoške po snijegu. Koža mu bila napeta, a kosti se oštro isticale ispod nje. Pomisli smo, nikad još nije bilo takva čovjeka i radoznalo se upitasmo iz kojega li je neobičnog plemena i gdje li je zemlja tog plemena. Bio je slab, posve slab, kao malo dijete. I tako mu ustupi smo mjesto kraj vatre i dado smo mu topla krzna da leži na njima i nahrani smo ga kao što se hrane mala djeca. S njim je bio pas, velik kao 3 naša psa, ali veoma slab. Tlaka tog psa bila je kratka i nije bila topla. Rep mu je bio smrznut, tako da mu je otpao kraj. Nahrani smo i toga stranog psa i položi smo ga uz vatru. Zbog njega otjera smo naše pse, jer bi ga inače bili ubili. A losovo meso i losos sušen na suncu vratiše snagu i čovjeku i psu. Kako im je rasla snaga, tako su rasli i oni sami, te postadoše neustrašivi. Čovjek je glasno govorio, smijao se starcima i mladićima i drsko promatrao djevojke. A pas se pobio s našim psima, mada mu je dlaka bila kratka, mada je bio mekan, u jednom je danu ubio 3 naša psa. A kad upita smo čovjeka za njegov narod, on nam reče, imam ja mnogo braće, pa se nasmija na način koji nije bio dobar. Kad je zadobio punu snagu, otputovao je. S njim ode i Noda, kći našeg poglavice. Poslije toga se najprije okoti neka naša kuja. Nikad još nije bilo takva nakota. Biješe to štenat krupnih glava, velikih čeljusti, kratke dlake, posve nemoćna. Dobro se sjećam svojega oca od Sbaoka, snažnog čovjeka. Lice mu je pocrnjelo od srdžbe zbog takve nemoćnosti. On uze kamen pa udri i više nije bilo nemoćnosti. A 2 ljeta kasnije vrati nam se Noda s dječačićem u naručju. To je bio tek početak. Došao je drugi bijelac s kratkodlakim psima. Odlazeći, ostavio nam je svoje pse, a s njim je pošlo i 6 naših pasa, za koje je u zamjenu dao bratu moje majke, Kuso Teu, divnu pištolju, koja je s silnom brzinom mogla 6 puta uzastopce odapeti. A Kuso Te se vrlo ponosio svojim pištoljom i smijao se našim lukovima i strelicama. Babske trice, nazvao ih je, pa s pištoljem u ruci pošao na grizlija. Poznato je da nije dobro s pištoljem poći u lov na grizlija, ali kako smo mi to mogli znati? I kako je to mogao znati Kuso Te? I kako je on pošao na grizlija veoma hrabro i velikom je brzinom ispalio 6 hitaca iz pištolja. Ali grizli je samo zamumljao i zdrobio mu prsa kao jaje, tako da mu se mozak prosuo po zemlji kao med iz pčelinja gnijezda. Kuso Te je bio dobar lovac,
a sad nije bilo nikoga tko bi donosio hranu njegovoj ženi i djeci. Bili smo ogorčeni i govorili smo, ono što je dobro za bijelce nije dobro za nas, a to je istina. Mnogo ima bijelaca i debeli su, ali njihov nas je način života učinio mršavima i smanjio naš broj. Došao je i treći bijelac s velikim bogatstvom, sa svakovrsnom divnom hranom i s divnim predmetima. U zamjenu je uzeo 20 naših najjačih pasa. Osim toga je poklonima i velikim obećanjima namamio 10 naših mladih lovaca. Pošli su putem za koji nitko nije znao kamo vodi. Govori se da su ponurli u snijegu ledenih planina, kamo nikada nije zašao čovjek, ili na brežuljcima šutnje koji se nalaze onkraj svijeta. Bilo kako bilo, narod s rijeke Whitefish nije nikad više vidio ni pse, ni mlade lovce. Svake je godine dolazilo sve više bijelaca i uvijek su novcima i darovima mamili naše mlade ljude. Kašto bi se ti mladići vratili puni čudnih pripovijesti o opasnostima i teškim naporima u zemljama koje su ležale dalje od zemlje Pelija, a kašto se uopće ne bi vratili. A mi smo govorili, ti se bijelci ne plaše za svoje živote, jer ih je začelo mnogo, ali nas uz rijeku Whitefish ima malo, pa naši mladići ne smiju više odlaziti. No mladići su i dalje odlazile su i mlade žene i mi smo se silno ljutili. Istina je, jeli smo brašno i suhu svinjetinu, a čaj nam je pružao veliko zadovoljstvo. Ali kad nismo mogli do čaja, bilo nam je veoma teško, pa postadosmo šutljivi i razdražljivi. Tako smo sve više žudjeli za stvarima što su nam ih donosili bijelci. Trgovina, trgovina! Neprekidno se samo trgovalo. Jedne smo zime prodavali svekoliko meso za budilice koje nisu išle, za satove s polomljenim perima, za istrošene turpije, za bezvredne revolvere bez naboja. Zatim nasta glad. Nismo imali mesa i 40 je naših ljudi pomrlo prije proljeća. Sad smo posve oslabili, govorili smo. Sad će Peliji napasti na nas i izbrisat će granice. Ali Peliji su proživjeli isto, što smo i mi proživjeli, pa su i oni bili preslabi da navale na nas. Moj otac Ocbaok, snažan čovjek, bio je u to doba star i vrlo mudar. On reče poglavici, pogledaj, naši su psi bezvrijedni, nemaju više gusta krzna i nisu snažni, pa umiru od hladnoće i od napornog tegljenja. Pođimo u selo i poubijamo ih, a poštedimo samo one koji potječu od vukova. Noću ih vežimo vani da se pare s divljim vukovima iz šume. Tako ćemo opet imati snažne pse koji ne pate od hladnoće. Ostali poslušaše njegove riječi, pa se mi ljudi s rijeke Whitefish pročusmo zbog svojih pasa, najboljih u zemlji. Ali ne pročusmo se zbog nas samih. Naši su najbolji mladići i djevojke otišli s bijelcima da po putovima i rijekama lutaju negdje daleko. Mlade su se žene vraćale, ostarijele i slomljene, kao što je došla i Noda, ili se uopće ne bi vratile. Vraćali su se i mladići da neko vrijeme sjede za našim vatrama govoreći opake riječi i vladajući se ružno. Pili su loše piće i kartali se cijele dane i noći. Srce im je uvijek bilo puno nekog nemira, sve dok do njih ne bi dopro zov bijelaca i dok ne bi ponovo otišli u neznane krajeve. Nisu znali ni za čast, ni za poštovanje. Rugali su se starim običajima i smijali se poglavici i šamanu u lice. Kako rekoh, postadosmo slabi soj, mi, ljudi s rijeke Whitefish. Prodasmo tople kože i krzna za duhan, za viski i tanke pamučne krpe u kojima smo se tresli od hladnoće. Zahvati nas bolest kašljanja. Muškarci i žene kašljali su i znojili se čitave duge noći, a lovci na tragu divljači pljuvali su krv u snijeg. Čas bi jednome, čas drugome navalila krv na usta i umro bi. Žene su rađale malo djece,
a i ona koja bi se rodila bila su slaba i boležljiva. Od bijelaca smo dobili i druge bolesti, kakvih nikada nismo poznavali i nismo ih mogli razumjeti. Čuo sam da te bolesti nazivaju ospicama i boginjama. Umirali smo od njih kao što losos umire u tihim virovima kad je mriještenje gotovo i kad više nema potrebe da živi. A ipak, i to je najčudnije od svega, dolaze i dalje bijelci kao dah smrti. Svi njihovi putovi vode u smrt. Nosnice su im pune smrtnog daha, pa ipak ne umiru. Njihovi su viski, duhan i kratkodlaki psi. Njihove su brojne bolesti, ospice i boginje. Njihov je kašalj i krvarenje na usta. Oni imaju bijelu kožu i neotporni su protiv hladnoće i oluje. Njihove su i one duge pištolje koje izbacuju vrlo brzo uzastopce 6 hitaca, a ne vrijede ništa. Ipak se kraj tolikih zala goje i napreduju, pa teško pritišću sav ostali svijet i nemilice ga gaze. Njihove su žene nježne kao mala djeca, silno su lomne, a nikad se ne lome, već postaju majkama pravih muževa. Iz sve te mekoće, bolesti i slabosti rađa snaga, sila i vlast. Bogovi su i đavoli već prema prilikama. Ne znam. Što ja uopće znam? Ja, stari imber s rijeke Whitefish. Znam samo to da ih nitko ne može razumjeti, te bijelce, te neumorne putnike i borce koji prelaze preko cijele zemlje. Rekoh da je u šumama bivalo sve manje i manje divljači. Istina je, Bijelčeva je puška izvanredna, pa ubija na velike daljine, ali što koristi puška kad nema divljači da je ubiješ? Kad sam bio dječak uz rijeku Whitefish, bilo je losova na svakom brežuljku, a svake su godine dolazili nebrojeni sobovi. Danas može lovac 10 dana lutati naokolo i ni jedan mu los neće razveseliti oči, a sobova, nekada nebrojenih, uopće više nema. Bezvredna je puška, rekoh, koja ubija na veliku udaljenost kad nema što da ubije. Ja sam, imber, razmišljao o svemu tome i za to sam vrijeme promatrao kako mi pleme s rijeke Whitefish i Peli i sva ostala plemena u zemlji propadamo kao što propada i divljač u šumi. Dugo sam razmišljao. Razgovarao sam s vraćima i mudrim ljudima. Povlačio sam se u samoću da me ne smeta žagor naselja. Nisam jeo mesa da me ne pritišće želudac i da mi ne oslabi vid i sluh. Dugo sam budan sjedio u šumi i razrogačenih očiju čekao na znak. Strpljivo sam napinjao uši, čekajući riječ koja je imala da dođe. Usred gluhe noći pošao sam sam na obalu rijeke. Ondje je stenjao vjetar i jecala voda, a ja sam u drveću tražio mudrost od duhova starih šamana, davno umrlih i nestalih. A na kraju, kao u nekom priviđenju, ukazaše mi se kratkodlaki, odurni psi. Učini mi se da je to pravi put. Mudrost od spaoka, mojeg oca i snažnog čovjeka, održala je čistu krv naših pasa vučjaka, tako da su oni zadržali gusto krzno koje im je čuvalo toplinu, te su ostali snažni u zaprezi. Onda se vratih u selo i održah govor ljudima. Ti bijelci su pleme, rekoh im, veoma veliko pleme. U njihovoj je zemlji nesumnjivo ponestalo hrane, pa su došli k nama da dođu do nove zemlje. Ali oni nas čine slabim i mi umiremo. To je silno gladan narod. Nestalo je već gotovo sve naše divljači, pa ako želimo da poživimo, bilo bi dobro da postupamo s njima kao što smo postupali sa svojim psima. Govorio sam i dalje pozivajući na borbu. Slušali su me ljudi iz plemena s rijeke Whitefish, pa je jedan rekao ovo, drugi ono, a gdje koji bi odgovorio s posve drugim, nevažnim stvarima. Nijedan nije izrekao hrabre riječi o ratnim djelima. Mladići su bili meki kao voda i plašljivi, a vidjeh da starci njemo sjede i da im se u očima pali i gasi vatra.
A kasnije, kad je selo zaspalo i kad nitko nije znao za to, povedoh starce u šumu. Ondje se dogovorismo, složismo se i sjetismo se lijepih dana mladosti, slobodne zemlje, vremena izobilja, radosti i sunčanog sjaja. Nazvasmo se braćom i zaklesmo se velikom tajnom da ćemo očistiti zemlju od opakog nakota koji je provalio u nju. Jasno je da smo bili lude, ali kako smo to mogli znati mi, starci s rijeke Whitefish? Da ohrabrim ostale, ja izvrših prvo djelo. Vrebao sam na Yukonu dok se prvi čamac nije spustio niz rijeku. U njemu su bila dva bijelca. Kad se uspravih na obali i podigoh ruku, izmijeniše oni smjer veslanja i krenuše prema meni. A kad je čovjek na pramcu uzdigao glavu da sazna čemu sam ga zvao, moja strelica zapjeva zrakom ravno u njegovo grlo i on to sazna. Drugi čovjek koji je veslao na krmi, napol je već podigao pušku k ramenu kad ga pogodi prvo od moja 3 bačena koplja. To su prvi, rekoh, kad su se starci skupili oko mene. Kasnije ćemo povezati sve starce svih plemena, a zatim one mladiće koji su ostali snažni, pa će posao biti lagan. Onda bacismo u rijeku ona 2 mrtva bijelca, a od kanua, a bio je vrlo dobar kanu, naložismo vatru i bacismo u nju sve što je bilo u njemu. Najprije ipak pregledasmo te stvari. Bile su to kožnate torbe i mi ih razrezasmo noževima. U torbama je bilo mnogo papira kao što je onaj s kojega si čitao, Hokane, sa znakovima na njemu. Čudili smo im se i nismo ih mogli razumjeti, ali sad sam postao pametniji pa znam da je to ljudski govor kao što si mi rekao. Kad je Hokan svršio s prevođenjem izvještaja o događaju s čamcem, prijeđe dvoranom šapat i romon glasova. Neki se glas javi. To je bila izgubljena pošta iz godine 91. Vozili su je Peter, James i Delaney, a posljednji čovjek s kojim su razgovarali na jezeru Labarge bio Matthews. Pisar je i dalje neumorno pisao i povijesti sjevera dodano je novo poglavlje. Nema više mnogo da se kaže, polako nastavi Imber. Sve to što smo učinili nalazi se već ovdje na papiru. Bili smo starci i nismo razumjeli položaj. Pa ni ja, Imber, ne razumijem ga ni danas. Potajno smo ubijali jer smo iz godine u godinu postajali sve spretniji. Naučili smo da posao obavljamo brzo, ali bez žurbe. Kad su bijelci došli k nama smrknuta pogleda i puni surovih riječi i kad su okovali i odveli 6 mladića, znali smo da moramo ubijati što dalje od našeg sela. I tako smo mi starci jedan za drugim odlazili uz rijeku i niz nju ulazili smo u nepoznate krajeve. Bilo je to hrabro djelo. Bili smo stari i neustrašivi, ali bojazan pred dalekim krajevima strašna je za starce. I tako smo ubijali bez svrhe i spretno. Ubijali smo na Chilkutu i u Delti, od planinskih klanaca pa sve do mora, gdje god bi bijelac logorovao ili krčio sebi put. Istina je, bijelci su umirali, ali od toga nije bilo koristi. I nadalje su pridolazili preko planina, bivalo ih je sve više i više, a nas koji smo starili bivalo je sve manje i manje. Sjećam se logora nekog bijelca kraj Sobova prijelaza. Bio je to neki posve malen bijelac. 3 su ga starca napala u snu. Sutradan sam se namjerio na svu 4. Samo je bijelac još disao, samo je on imao još dovoljno daha da me čestito prokune prije nego što je umro. I tako je to išlo. Sad jedan starac, sad drugi. Kad bi vijest o tome kako su umrli stigla do nas tek mnogo kasnije, a kad uopće i ne bi stigla. A starci iz ostalih plemena bili su slabi i bojažljivi, pa nisu htjeli da nam se pridruže. Kako rekoh, starci nestajahu jedan po jedan, dok ne ostah sam. Ja sam Imber iz plemena Whitefish. Moj otac bijaše oc Bauk, snažan čovjek. Nema više plemena Whitefish. Od staraca ja sam posljednji. Mladi ljudi i mlade žene otišli su,
neki da žive s pelijima, neki sa salmonima, a većina da živi s bijelcima. Ja sam veoma star i veoma umoran. I kako je uzaludna borba protiv zakona, kao što si rekao, Håkane, to sam došao da potražim zakon. O, Imberu, ti si zaista luda, reče Håkan. No Imber se zanio u snove i sudac s četverouglastom glavom zavezao se u snove. Cijela se njegova rasa podigla pred njim u silnom priviđenju, ta čelična oklopljena rasa koja daje zakone svim narodima svijeta i upravlja njima. Vidio ju je u crvenkastom osvjetu iznad tamnih šuma i mračnih mora. Vidio ju je kako krvavo crveno plamti, približujući se punom i pobjedničkom podnevu. Vidio ju je kako se spušta niz stjenovite obronke i kako pješčani prudovi, crveni poput krvi, tonu u noć. A kroz sve to razabirao je zakon, neumoljiv i silan, uvijek neumitan i uvijek zapovjedan, veći od ljudskih trunaka koji ga izvršuju ili koje on mrvi, veći i od njega samoga. I srce mu se ispunilo blagošću.